Še je da li je ilahija Ahmede Mohamede zabranjeno da za slušati pošto ima muzike u sebi. Generalno, da li su ilahije koji imaju u sebi muziku dopušteni ili ne? Mi kažemo zabranjeno je slušati muziku. Da li će određena ilahija biti s muzikom ili ne, to je drugo pitanje. Ilahije se mogu slušati ako u njivom tekstu nema ništa sporno i ako nema muziki. Ako ima muzike, onda ne postoji razlika između nekog pjevanja i te ilahije s ovog aspekta. Znači, ilahije se mogu slušati ako u njivom tekstu nema ništa sporno i ako nema muziki. Ako ima nešto sporno, ne treba zbog te spornosti. Ako ima muzike, ne treba zbog muzike. Tako da bilo koja ilahija koja je snimljena, ima znači u pratnji i u pozadini muzika ne treba takvu stvar slušati